Bismillah. Od danas pa za 100 godina, dakle 2126. godine, svi ćemo mi zajedno sa našom rodbinom i našim prijateljima biti pod crnom zemljom, a naša sudbina u vječnosti postaće nam potpuno jasna i vidljiva. Naše će kuće biti naseljene strancima, potpuno nepoznatim ljudima, a naš posao, naš biznis bit će u vlasništvu nekih drugih osoba koje se neće sjećati ničega o nama. Pa kome bi od nas na pao njegov pradjed ili čukun djed? Mi ćemo postati samo jedan redak ili jedna linija u sjećanjima nekih ljudi, a naša imena i naši likovi bit će potpuno zaboravljeni. Zašto onda pretjerano dugo razmišljamo o tome šta drugi ljudi misle o nama, o budućnosti naših posjeda, o budućnosti naših kuća i porodica? Sve ovo će biti beskorisno nakon samo 100 godina. Naše postojanje je samo jedan odbljesak u životu cijeloga svemira koji nestane u jednom treptaju oka. Poslije nas će doći desetine generacija, svaka generacija će se oprostiti od ovoga svijeta u određeno vrijeme i predat će baklju života sljedećoj generaciji prije nego ostvari i četvrtinu svojih zamišljenih snova. Stoga spoznajmo pravu vrijednost i veličinu našega života na ovome svijetu i pravu vrijednost našega vremena u ovome svemiru. Vidjet ćemo da su mnogo manji nego što možemo i zamisliti. Tamo ćemo nakon samo 100 godina usred tame i tišine shvatiti koliko je dunjaluk bio bezvrijedan, koliko su nam snovi bili smiješni i trivialni i poželjet ćemo da smo cijeli život proveli u velikim stvarima, u činjenju dobrih dijela, posebno u udjeljivanju sadake, čija vrijednost i nagrada ne prolazi i nakon naše smrti. Neki od nas će puštati beskorisne i uzaludne krikove, želeći se izbaviti iz strašne nevolje, kao što kaže Gospodar svih svjetova u ajetu u časnoj knjizi. Kada nekome od njih smrt dođe, on uzvikne: Gospodaru moj, povrati me da uradim kakvo dobro u onome što sam ostavio. Nikada. To su riječi koje će on uzalud govoriti. Pred njima će prepreka biti sve do dana kada će oživljeni biti. Sura El Muminun od 90. do 100. ajeta. Allah subhanahu wa ta'ala nas poziva da razmislimo o ovome dok smo još živi, dok još imamo šanse da popravimo naše stanje. Dalje u jednom od ajeta se kaže: i od onoga čime vas mi opskrbljujemo udjeljujte prije nego nekom od vas smrt dođe, pa da onda rekne: Gospodaru moj, da me još samo kratko vrijeme zadržiš, pa da milostinju udjeljujem i da dobar budem. Sura El Munafikun, 10. ajet. Prije nego dođe dan kada će čovjek reći: kamo sreće da sam se za ovaj život pripremio. Sura El Fajr, 24. ajet. Uistinu je čudno ljudsko putovanje i prolazak kroz mnogobrojne etape o kojima vrlo malo mi kao ljudi razmišljamo. To putovanje polazi iz očeve kičme do majčinog trbuha, od majčinog trbuha pa do površine zemlje, sa površine zemlje u utrobu zemlje, iz utrobe zemlje na mjesto okupljanja, do mjesta dakle mahšera i polaganja računa na sudnjemu danu. Svaka ova etapa ima svoja čuda, svoje zanimljivosti i svoje specifičnosti, a na kraju putovanja završava se ili u džennetu ili u džehennemu. Pa dokle ćemo biti nemarni prema samim sebi? Ljudi na vrijeme odlaze na posao, na aerodrom, odlaze čak i prije vremena nego što treba, čak i u bolnicu odlaze prije vremena, a kada treba ustati na sabah,
onda se jadni insan brani, prenemaže i pravda, a zapravo ni sam ne zna zašto to radi, jer zna da nije u pravu, govoreći svima okolo: ma problem je, brate, u tome što imam težak san. A nije tako, već, kaže Gospodar u knjizi, vi više život na ovome svijetu volite, a onaj svijet je bolji i vječan je. Sura El Ala, 16. i 17. ajet. Allaha uzvišenog molimo da nam omili istinsko vjerovanje, da nas učvrsti na pravome putu, da nas usmrti u islamu i imanu i da učini da naš najsretniji dan bude dan susreta sa Allahom subhanehu ve ta'ala na sudnjemu danu, da nam pokaže istinu istinom da je slijedimo i zabludu zabludom da je se klonimo. Amin, ja Rabbi, amin.